volim prirodu, a Dinara zbilja nudi jako veliku raznolikost različitih staništa, prekrasne poglede, velika, velika raznolikost. U svega par sati šetnje možete doći od razine Peručkog jezera do vrha planine najvišeg vrha Hrvatske, proći kroz mnoga staništa, vidjeti različite vrste, i to je ono što me zapravo veseli, što mi se sviđa. Ključ velikog bogatstva Dinare upravo je raznolikost staništa koja pruža. Od ukupno 8 staničnih tipova, prepoznatih kao prioritet očuvanja na području Dinare, čak 3 tipa čine različiti tipovi travnjaka. Njihov status, ovisno o ljudskim djelatnostima, prvenstveno ekstenzivnom uzgoju stoke, to jest ispaši, ključan je razlog njihove ugroženosti. No zašto su nam oni bitni? Zašto sputavamo prirodu u zarastanju travnjaka? Trenutno radimo restauraciju travnjaka ručnim uklanjanjem kako bi otvorili stanište i time popravili stanišne uvjete za gnježđenje čukavice i kratkoprste ševe koje se gnjezde na ovom području. Cilj nam je unaprijediti stanište na kojem žive kako bi ih zadržali čim dulje na ovim prostorima. Travnjaci imaju svoju bitnu ulogu u pružanju hrane i skloništa brojnim vrstama, koje bi bez njih napustile Dinaru. Danas upravo tome i svjedočimo, te neke od vrsta na području cijele Dinare brojimo u jednoznamenkastim brojevima. Nekadašnji pašnjaci područja Dinare, koji su se od davnih vremena koristili za ispašu stoke, danas su u najvećoj mjeri zapušteni. Neiskorišteni se pašnjaci svakim danom sve više pretvaraju u neprohodno raslinje, a Dinara gubi specifičnosti prirodnih vrijednosti i biološke raznolikosti. Osim što gubi pašnjake i sav njihov biljni životinski svijet, na Dinari se gasi i život ljudi. A od stanovnika koji se bave tradicionalnim stočarstvom ostala je tek nekolicina. Što se tiče čistog i čišćenja pašnjaka, to je vrlo dobro i tu moramo biti zahvalni Dinari to Back to Light ljudima koji su to omogućili i koji su nam omogućili da sredstva da kupimo magarce. Kupili smo magarce, njih je 7 sad u stadu. To je prvi put da je neko nešto ovdje ukazao poslije rata. Magarci će nam pomoći dosta u bavljenju, jer oni su jedne od najboljih životinja za čišćenje tako obraslih površina. Imaju posebne trave, posebno lišće koje ne pasu ovce. Uopće one to ne uzimaju sebe u hranu, nego to je dio od magaraca. Jako dobro će doći na pašnjaku. Na ovim relativno škrtim staništima, gdje je hrane malo, vodi se bitka između onih koji su hrana i onih koji trebaju nešto jesti, pa tako brojne biljke su razvile prilagodbe koje im omogućuju da budu manje atraktivne životinjama koje ih žele pojesti, poput razvoja različitih gorkih tvari pa nisu ukusne, ili razvijaju trnove pa su bodljikave, teško ih je jesti. Ali tome su opet životinje doskočile. Ono što ovca ostavi, magarac će vrlo rado pojesti. Jedan je veliki faktor zaraslost smirikom, koji će, ako se ne spriječi, on će ometati dosta ispašu. Od kad je očišćen ovaj dio pašnjaka što je očišćen, i divlje životinje se vraćaju, i sve životinje, i naše blago samo ide tamo, ne treba ga voditi na ispašu, tamo ono vidi prostor otvoren i lakše se snalazu jedne za drugim, ali pojavio se i vuk, ili ga mi sad vidimo, ja ne znam, ali on je tu uvijek s nama, jer to tako mora biti. Tu se može naći i po 100 vrsta na 100 kvadratnih metara. Znači, praktički svakim vašim korakom viđate nove i nove i nove vrste. Ako se sagnete, i vidjet ćete kolika je raznolikost među njima. Sve te vrste opet podržavaju brojne druge životinjske vrste. Kad se pašnjaci ne koriste, oni zarastaju i gube karakteristike kojima doprinose bogatstvu biološke raznolikosti.
Razvijaju se i šire vrste koje su dominantne i štete travnjacima kao tipu staništa, koji gube odlike staništa i pretvara se u drugi tip. Iako i drugi tipovi staništa imaju svoju važnu ulogu u biološkom smislu, upravo njihova ravnoteža, to jest mogućnost opstanka različitih tipova, daje najbolje rezultate za brojne vrste, ali i ljude.